Pandemija viruse korona diktira nova pravila kako prosjetnim radnicima, tako i studentima. Maske na licima, fizička distanca, redovna dezinfekcija, to je obavezno na svim predavanjima. Mi smo zadovoljni što imamo predavanje i što za razliku od prošlog semestra imamo priliku da uživo prisustujemo i što nam još olakšava dodatno naše i obaveze i narodno polaganje ispita i sve. Studentski dani teku u skladu sa trenutnom epidemiološkom situacijom. Oni su zadovoljni što za razliku od prošlog semestra mogu da prisustvuju na predavanjima, što im olakšava i dodatne obaveze kao i polaganje ispita. Trenutno je nemoguće da naši studenti borave u zdravstvenim institucijama. Ove semestar bi trebali biti u domu zdravlja, u laboratoriji doma zdravlja Prijedor, ali zbog situacije je to nemoguće, tako da smo praktičnu nastavu prebacili ovdje u školu, u laboratoriju, laboratoriju više medicinske škole. A evo, nastojimo da ipak održimo predavanja uživo. Trenutno je nemoguće da studenti borave u zdravstvenim ustanovama kako bi odradili praksu. Ovaj semestar su trebali biti raspoređeni u laboratoriji doma zdravlja Prijedor, tako da praktično nastavu obavljaju u laboratoriji visoke medicinske škole u Prijedoru.